Dragi gosti, Pukovčani, Vranovčani i vi dragi učesnici, pristigli iz drugih mjesta, srdačno vas pozdravljamo i zahvaljujemo vam što ste se odazvali našem pozivu da sudjelujete na 8. manifestaciji Klekne kuća i slavi u organizaciji članica ženske djevačke skupine Vranovke Kuda Vranovci Vukovi. Evo malo me trema pere, nadam se da ne zamjerate. Manifestacija poput ove omogućuje nam da pjesmom i različitim napjevima potvrdimo njegovanje tradicijskog pjevanja mjesta iz kojeg dolazimo i da svojim angažmanom pokažemo ljubav prema pjesmi i pjevanju. Ove smo godine u našoj župi u crkvi Svetog Josipa ugostili brojne pjevači i pjevačice iz naše županije. Pa evo, pljeskom možemo pozdraviti kako vi osjetite, možda poslije svako kako prozove, pa plješćite, vidjet ćete na kraju. Pjevače Zbora Crkve Svetog Josipa. Pjevačice ženske pjevačke skupine Posavke Kuda Posavac iz Kaniše. Članove muške pjevačke skupine Rakijaši iz Pocrkavlja. Pulušku pjevačku skupinu Veseli Slatinčani iz Staroga Slatinika. Te članove iz Vukovarsko-srijemske županije, to je muška pjevačka skupina Bače iz Bošnjaka. Ako nemate ništa protiv, evo ja bih najavila prvu skupinu, pa da uživamo u toj pjesmi i napjevima. Dakle, prvo će nam se predstaviti Zbor Crkve Svetog Josipa u Vukovu. Zbor djeluje od 2010. godine. Sve do 2019. imao je oko 10 članova. Orguljaš je bio Ivica Alković. Zbor se povećao u zadnje 4 godine. Broji trenutno 15 aktivnih članova. Zbor animira svake nedjelje 2 svete mise u Vukovu, podijeljene u 2 grupe. U 8 sati jutarnja i u 10 sati ustav. Orguljaši su Marija Lopac i Šimo Zeba. Voditeljica zbora je Dragica Vidaković, a danas će nam zbor otpjevati dvije pjesme, Ljiljane bijeli, Oči u oči. Oh.
Muška pjevačka skupina Rakijaši osnovana je 2005. godine u sklopu Huda Krešimir Šimić iz Pocrkavlja. Skupina broji 15 aktivnih članova pjevača. Društvo njeguje izvorne i novo komponirane pjesme te crkvene pjesme kroz cijelu godinu. Skupina se isključivo sprema u izvornu narodnu nošnju svoga kraja. Do sada su nastupali na brojnim smotrama folklora te smotrama pjevačkih skupina diljem Lijepe naše te u inozemstvu. Pohvalno je reći da su njihovi članovi Mario Novaković te Mato Kovačević osvojili nagrade za najbolje počinjače u Cerniku i Donjoj Bebrini. Voditelj pjevačke skupine Josip Andrić, a danas će nam se predstaviti dvijema pjesmama Klanjam ti se smjerno i Zdravo tijelo. Klanjam ti se smjerno.
Valak i Jašino. Kud u Kaniži osnovan je 1935. godine pod nazivom Seljačka sloga. Kroz godine je djelovalo s prekidima kako je volja naroda postojala. Od 1994. godine djelovanje KUD-a obnovljeno je pod imenom Posavac. Bilježe brojne nastupe u cijeloj Hrvatskoj, a posebno ističu predstavljanje svoje županije na međužupanijskoj smotri a kapela pjevanja, ali i pjevati znaden u Slavonskom Brodu, te očuvanje pučkih crkvenih pjesama i njihovo izvođenje na brojnim smotrama crkvenog pjevanja. Organizatori su smotre folklora Kolo na Vrhniku za Grgurevo, kojom slave patrona svoje crkve i zaštitnika sela Svetog Grgura Velikog Papu. Posebno se ponosa obnovljenim običajem dječjeg ophoda sela na Spasovo pod nazivom Križari. Ženska pjevačka skupina njeguje pučki način pjevanja, te tradicijsko crkveno pjevanje karakteristično za Kanišu. Danas će otpjevati Odzivam se Isuse, te zdravo Sveti sakramente. Počinjala je Tomislava Milašinovića.
zahvaljujemo Kaniči. Muška pjevačka skupina Bača iz Bošnjaka osnovana je, pazite ovo, davne 1974. godine i smatra se najstarijom muškom pjevačkom skupinom na istoku Hrvatske, koja je za svoj rad tijekom gotovo 50 godina neprekidnog rada primila brojne priznanja. Bača iz Bošnjaka njeguju starinske nabjeve svojih mjesta i ostale melodije šokačke i hrvatske glazbene baštine, objavili su nekoliko nosača zvuka, a od 2008. godine organizatori su smotre pučkih marijanskih pjesama K nebu leti, pjesmo moja. Danas će nam se predstaviti dvijema pjesmama Hvalospjev stvorenja Bogu i Dođite živo u vrelu. Yeah.
Možete primiti zahvalnicu. Najmlađi član. Tako se to radi. Pučka pjevačka skupina Veseli Slatinčani, Stari Slatinik, izvolite. Udruga djeluje već više od 17 godina na području Starog Slatinika. Okuplja žene koje žele pjevati i promovirati kulturnu baštinu svoga kraja. Zajedno s predsjednicom Dubravkom Dudrak i voditeljicom skupine Irenom Matković postali su prepoznata ženska pjevačka skupina diljem županije i šire. Sudionici su na svim događajima koji uključuju pučka pjevanja i ostalim kulturnim manifestacijama u široj okolici. Od samih početaka do danas, žene ove skupine stekle su prepoznatljivost i širok repertoar starih narodnih napjeva koje izvode. Udruga broji 20 članova koje su sudjelovali na raznim promocijama, crkvenim pjevanjima, lokalnim manifestacijama, božićnim koncertima i drugo. Udruga svake godine održava manifestaciju Staro Slatinačko ljeto. A danas će nam se predstaviti dvijema pjesmama Klanjamo se tebi, božanstveni kruše i Isuse, Bože moj. Nah.
Slavi, sveto tajstvo.
smo do kraja manifestacije Klekni kuća i slavu. Zahvaljujemo što ste svojim prisustvom uljepšali ovu našu manifestaciju. I gledatelji, i slušatelji, i učesnici. Ovom prilikom želimo zahvaliti svima prisutnima, župljanima i gostima, našem župniku i načelniku. Posebno hvala svim učesnicima, Zboru Crkve Svetog Josipa, ženskoj pjevačkoj skupini Postavke Kuda Postavac iz Kaliže, muškoj pjevačkoj skupini Rakijaši iz Pocrkavlja, pučkoj pjevačkoj skupini Veseli Slatinčani iz Starog Slatinika, muškoj pjevačkoj skupini Bača iz Bušnjaka, te ne smijemo zaboraviti našeg vjernog pratitelja i javnog oglašivača, gospodina Đuru Goriša. Da nema njegovih zapisa, puno toga se ne bi zabilježilo. Pozivamo sve učesnike da nam se pridružite na domjenku u svečanoj dvorani u Bukovlju, a sad bih zamolila sve učesnike da se popnu evo ispred našeg oltara, pa da zabilježimo vječno i taj naš susret evo jednom fotografijom. I nadam se da se vidimo dogodine još većem programu.